Ovo je kontejner u kojem je beba pronađena, a ovo su policijski službenici koji su je pronašli. Adnan Turčalo i Mithat Hođić. Pa gospodin koji nas je zvao bio je na licu mjesta, bio je izgubljen na momente očigledno onim da li što je vidio ili čuo. Ja i kolega smo baterijskim lampama pregledali kontejner i negdje u sredini kontejnera u jednoj PVC kesi smo pronašli malu bebu koju smo zajedno s pomoć drugih kolega izvadili, nakon toga smjestili u svoje službeno vozilo zbog niske temperature. Osjećaj, kažu, teško opisiv. Pa ne znam kako da vam kažem, i tužan i srećan. U jednu, mislim, s jedne strane bio smo sretni zato što je beba živa, a sa druge strane način na koji je ostavljena i gdje smo je pronašli je bio tužan, mislim. Ovaj gnusni čin, ističu stručnjaci, bit će vrlo teško analizirati jer je riječ o momentu. U momentu, ne poznavajući ni osobu, osim situacija koja je sama po sebi monstrumna, jeli? Ja mogu samo da kažem da se radi sigurno o osobi koja je psihopatski orijentirana, to je sigurno. Koliki je stepen njene bolesti, to je drugo pitanje. Razloga za ovakvo zlodjelo je mnogo, međutim čak ni postporođajni sindrom, ističu psiholozi, ne može biti izgovor, odnosno opravdanje. Koliko je majki rodilo djece, pa niko nije došao takav čin. Ne, to se, mi uvijek tražimo nešto što je teoretski je moguće, ali nije moguće u ovom slučaju. Ja pretpostavljam da majka odnese do dijete. Ne bi ona kad ima sindrom, ne bi ona to radila, bi našla neko drugo rješenje u okviru valjda bolnice, nešto bi radila, ne znam, nije, ne bi. Prema tome ona je vjerovatno, ja pretpostavljam, nosila i dok je bila u drugom stanju, je odlučila se djeteta riješi. Inače, djevojčica se još uvijek nalazi na pedijatrijskoj klinici i tu će ostati sve dok se ne utvrdi postupak najboljeg privremenog zbrinjavanja djeteta. Mi u ovom trenutku možemo govoriti o mogućem zbrinjavanju putem hraniteljstva, odnosno smještaja u hraniteljsku porodicu djeteta ili ukoliko dakle hraniteljska porodica nije najbolji interes djeteta, odnosno o privremenom zbrinjavanju djeteta smještajem u instituciju. Na posljedku iz socijalne službe ističu kako je najrealnija mogućnost da se dijete vrati iz porodice iz koje dolazi. Kako tvrde, sve su mogućnosti otvorene, predmet je složen i zahtjeva ozbiljan i profesionalan pristup. Inače, majka koja je u novogodišnjoj noći ostavila tek rođenu curicu u kontejneru trenutno se nalazi na ispitivanju u tužilaštvu kantona Sarajevo, nakon čega će biti donesena konačna odluka. Ona se tereti za napuštanje djeteta.